Lijepi pozdrav svima iz Slagalice i dobrodošli na webinar na temu SOS savjeti za organiziranu svakodnevicu. Moje ime je Tamara Kajari, ja sam vlasnica, osnivačica tvrtke Slagalica organiziranje i večeras ću vas voditi kroz ovu temu sa jednim jedinim ciljem, a to je pojednostaviti one situacije u svakodnevnom životu koje se zapravo nazivaju SOS situacije, situacije u kojima rješavamo žarišta u organizacijskom smislu, dakle pokrivajući teme iz kategorije prostora, stvari, vremena i financija. Prije nego što krenem sa službenim dijelom, zahvaljujem svima koji su odvojili svoje dragocjeno vrijeme da ovdje prisustvuju, isto tako i svima koji sada gledaju snimku možda i koji su možda prvi puta ovdje, prvi puta u interakciji sa mnom, sa Slagalicom, temom organiziranja koja ih muči u svakodnevnom životu, da se kratko predstavim za dakle one koji o meni možda još ne znaju ništa ili gotovo ništa. Ja sam po formalnoj naobrazbi ekonomist. Isto tako dodatno sam završila edukaciju za profesionalne organizatorice u Kaliforniji, odnosno Kalifornijsku akademiju za profesionalne organizatore. Preko 10 godina radila sam u srednjem menadžmentu, odnosno u tvrtkama na ono tipičan način uredskog poslovanja i života 9 do 5. Sve ovo ostalo su vam zapravo neke brojke koje vam više manje govore da sam jedna od prosječnih žena baš kao i vi, da sam majka, sada dvije prekrasne odrasle kćeri, da sam supruga, da sam evo petu, šestu godinu poduzetnica između ostalog, da zapravo o organiziranju čitam, pišem i prakticiram gotovo cijeli svoj odrasli život, međutim evo odnedavno u ovoj ulozi. Ono što možda isto ne znate, da sam nedavno izdala i svoju prvu knjigu, dakle mali praktični priručnik Ne daj hrpi da te iscrpi. Sve o svim detaljima koji nisu konkretno vezani na ovu večerašnju temu nalaze se na web stranici slagalicaorganiziranje.hr na koju ste dobrodošli pročitati blog zadnje teme, sve ostale objave kao i novosti, pa između ostalog jednu veliku novost koja kreće upravo od ove godine. Do tada mi ćemo se držati ove teme zašto smo ovdje večeras, a to je konkretni savjeti za konkretne situacije koje su rezultat zapravo izmicanja kontroli svih mogućih kategorija koje ulaze u organizaciju, dakle prostor, stvari, vrijeme i novac. Međutim, kako to u Slagalici uvijek bude, oni koji me prate to malo bolje znaju, tako će biti i večeras, a to znači da počinjemo sa onim temeljnim uzrocima problematike o kojoj ćemo onda pričati kako ju zapravo rješavati. Pa tako krećemo uvijek sa zašto. Ono što većina vas sigurno, da li da mi se obratite za rad na jedan na jedan ili idete čitati neke moje savjete ili uopće zanima tematika organiziranja i da vas pitam zašto imate neki, zašto mi se recimo javljate i zašto idete tražiti neko rješenje online, nabrojat ćete mi neke od stvari ili sve kao uzroke onoga zašto se vi smatrate da ste u problemu, da ste prezauzeti, da ste kaotični, da imate dakle dosta nezgodan, neorganiziran život. Međutim, da bismo znali kako prepoznati uzroke, odrediti što treba mijenjati i odrediti kada treba mijenjati, moramo razlikovati uzroke od posljedica. I to se vrlo često, meni u praksi i dalje gotovo svakodnevno pokazuje, jako, jako često brka. Pa ono što ćete mi sigurno odgovoriti da vas pitam, neće biti realni uzroci, nego će zapravo biti posljedice, odnosno vaše trenutno stanje. Kod nekih će to biti neke od ovih stvari, a kod nekih od vas će to biti sve navedeno. To su baš ono već ozbiljne situacije, kada dakle i imate previše stvari po kući, vrlo vjerojatno iza toga slijedi nekakva nekontrolirana kupovina, imate stvari po različitim prostorijama kamo ne spadaju, imate stvari po ormarima, ladicama, policama, pogrešno smještene, složene ili neadekvatno, dakle neoptimalno korišten taj dio prostora. Naravno, kad govorimo o vremenu i o troškovima, dakle financije i planiranje, upravljanje vremenom, tu ne planirate, ne vodite budžet, tablicu budžeta i definitivno u stanu, u svom stambenom ili u radnom prostoru nemate prostorne zone. Možda ste čuli recimo za kuhinske zone, o njima se često priča. E sad, ako su ovo posljedice
dakle, manifestacija stvarnih uzroka. Što su onda stvarni uzroci? Stvarni uzroci su nešto dublje prirode, vrlo često graniče ili jesu zapravo dio naše psihe. To je ono kad kažemo da zapravo usluga profesionalnog organizatora vrlo često graniči sa uslugom, odnosno sa metodama i ciljevima rada svakog psihologa, jer idemo na to da postižemo mentalno zdravlje osobe zapravo. Jer šta se dešava? Da li imate svijest o svojim stvarnim potrebama? Da li je ta svijest malo zamučena, pa ste podložni utjecajima sa strane, emocije vas preuzmu, pa su vaše potrošačke navike pod utjecajem više okoline, članova obitelji koji vas nagovaraju na koje kakve kupnje, marketinga, konzumerističkog društva danas, potrošačkog iznad svega? I da li recimo imate stav o tome da je vaš utjecaj nevažan, nemoguć, da zapravo kad govorimo recimo o kupovini u shopping centrima i dućanima brze mode, da vi kao jedan mali pojedinac ne možete ništa učiniti ako malo kontrolirate svoju kupnju, ne samo radi sebe, nego i radi količine odjeće koju ćete vrlo vjerojatno za godinu ili dvije morati baciti jer će se raspast nakon nekoliko pranja, toliko je kvalitetna. Ili imate stav da vidite kako možete donijeti neke odluke koje mijenjaju prvo i prvo vaš osobni život na bolje, onda život vaše obitelji, a onda naravno utječe i na vaše vrijeme jer ga ne provodite u nebitnim aktivnostima pa tako i u suvišnim kupovinama i naravno onda indirektno i na vaš kućni budžet, odnosno na vaše financijsko stanje. Prema tome, utjecaj okoline, emocije, tu su strah, tu su sram, tu su emocije poput, dakle, od nedostatka samopouzdanja, od osjećaja da niste talentirani za organiziranje, što nema nikakve veze s talentom, dakle, to je vještina koja se uči. Međutim, ovo što je crveno, a vidjet ćete kroz iduće izlaganje dosta toga crvenoga na nekim slajdovima, što dakle posebno želim naglasiti, je rečenica koja sažima sve ovo prije toga. Dakle, ako ne poznate vlastitu širu sliku, a to je da vam pojednostavljeno, još više kažem, doslovno vaša životna slagalica, dakle, tu su neka područja koja se tiču jedna drugih, i ako jedno izleti, financije, sigurno će se reflektirati i na vaš obiteljski život, i na vaš odnos, možda performanse, koncentraciju, fokus na poslu, i na vaše mentalno zdravlje, na vaš društveni život i tako dalje. Vrijedi i obrnuto, ne? Ako imate nekakve probleme sa zdravljem, direktno se odražava na apsolutno sve sfere vašeg života. Prema tome, donijeti dobar izbor, u ovom slučaju će to biti kako se ne dovesti više do tih situacija u kojima tražite SOS rješenje jer je voda došla već do grla, moramo poznavati vlastitu širu sliku, odnosno kad ju znam, sve što radim, sve što biram da radim ili ne radim, biram u skladu s onim što sebi želim u ukupnom životu, sutra, za mjesec dana, za 6 mjeseci, za 5 godina ili za 20 godina. Ovisno o tome koliko ste dobri i dalekosežni i temeljiti u planiranju. Idemo nešto konkretnije. Možda ste očekivali da će ovaj webinar već zbog samog naslova SOS savjeti biti jedna lista savjeta, pa će tu biti popisano sve od kuhinje, odnosno od krova do podruma, pa razne alate u smislu košarica, zdjelica, pa metode slaganja itd. E, ne baš, jer je to već dovoljno puta rečeno, ponovljeno i objavljeno na svim mojim, a i na mrežama i platformama mojih kolega, odnosno kolegica. Ono što je u SOS slučaju važno je da je rješenje kratko, jednostavno primjenjivo i da donosi rezultat, dakle olakšanje, isti čas. Zbog toga je važno naći nešto što ćete moći primijeniti univerzalno, bez obzira da li vam je sad prenatrpan ormar do te mjere da ne možete naći nešto jako bitno za recimo večeras, doslovno bitno, što vam zaista treba, ili se radi o zagubljenoj dokumentaciji, nearhiviranoj kućnoj na arhivi, papirnatoj, pa zbog toga ste otišli u minus jer niste aktivirali nekakav trajni nalog, na primjer. Pa to treba riješiti sad ili sutra, ujutro prvu stvar nazvati osobnog bankara i tako dalje. Za razliku od svega onoga ostalog što vidimo po mrežama i na mom blogu,
na Instagramu, na Facebooku, na Netflix serijama, slaži po boji, slaži, dakle, sistemska rješenja koja se itekako tiču dobre organizacije, ali koja ne rješavaju stvari, ono, ne rješavaju stvari taj čas i ne donose rezultate taj čas. Dakle, to su neki projekti koji traju. Zbog toga sam vam odlučila stvar simplificirati još više i reći da za sve vaše sadašnje i ne daj Bože buduće, jer bi voljela da ih od sad nadalje ne bude, situacije koje traže SOS djelovanje, reagirate po sljedećem principu. Da prepoznate važnost utjecaja toga što vas muči i utjecaja vas na to što vas muči, to je jako važno, objasnit ću, i da djelujete odmah. Znači, ne rješavamo stvar kad je požar za tjedan dana. Dakle, odmah. Prepoznaj važnost utjecaja i djeluj odmah. Što to točno znači? Koliki je utjecaj u negativnom smislu, jer ovdje govorimo o negativnosti, na vaš ostatak života, neopeglanog veša na trosjedu, izgubljene financijske dokumentacije, neplaćenih računa, recimo, nema ih, nemate u digitalnom obliku, a nemate te papire više, izgubili ste ih negdje u kuhinji. Ili kolika je važnost i hitnost za rješavanje nekakvih obaveza, ne znam, poziva na nekakvu izložbu od strane osobe A. Znači, to su sad nekakve malo o stvarima, malo o financijama, malo o organizaciji vremena. Šta je tu na vama da učinite? Kroz važnost utjecaja ne radite ništa drugo nego prepoznajte prioritete. Koji požar moram gasiti prvo? Šta je ono što tinja, može još pričekati dan, dva, sistemski ću to rješavati na ovaj ili onaj način, ali ne ovaj čas. Ovaj čas se ne mogu posvetiti svemu i možda se ne mogu posvetiti ja svemu, nego će mi trebati pomoć. Djelujemo odmah. Na koji način? Koje su hrpe koje imaju taj utjecaj? Zbog čega, recimo, imate najviše problema u tome da stalno kasnite ujutro? Vjerojatno tražite stalno ključeve ili imate stalno problem sa nepripremljenom odjećom ili ujutro djeca kasne pa i vi kasnite zbog njih i tako dalje. Dakle, bit će pitanje vjerojatno nekakvih jutarnjih rutina, bit će pitanje vjerojatno nekakvih stvari, dakle, okidači mogu biti hrpe odjeće, ne adekvatno, odnosno na vrijeme opran, pripremljen veš kroz tjedan za radne dane i slično. Zbog čega imate te i te probleme svaki dan, pogotovo ako su repetitivni, to znači da je stvarno već kritično. Na što vi imate utjecaj? To znači, konkretno šta ja mogu poduzeti da se stvar od ovog časa počne mijenjati i da isti čas prestane rasti šteta, jer to je poanta cijele priče. Dakle, da ne bude sutra još gore i naravno, na ono na što ne mogu djelovati odmah, kako ću to sistemski početi rješavati, a tu je u ovoj riječi kada sržano nešto što isto jako, osim riječi prioriteti, ne volimo, a to je riječ zapisivanje i riječ planiranje. Znači, bez prepoznavanja prioriteta, bez kronologije nekakve, nema uopće priče o nikakve organizacije. Znači, to vam je ono, vi ćete non stop zapravo biti u situaciji da trebate SOS rješenja, jer će vam non stop žarišta se aktivirati ponovno i nešto što ste prošli tjedan rješavali potrajalo je samo 2, 3, 4, 5 dana i ponovno ista priča jer nemate sistem koji stvar održava na dugi rok. Dakle, idemo se večeras fokusirati na ovo kratkoročno, na ovo što odmah olakšava situaciju, kroz primjere, dakle ne 100 nekakvih savjeta, nego kroz primjere konkretne iz života na kategoriji stvari, na kategoriji vremena i na kategoriji financija. Koji bi to bili najčešći alati, dakle nekakve metode ili načini kojima zapravo mi organizatori i kroz svoje savjete pokušavamo ukazati da je najlakše primijeniti u ovom slučaju ovaj princip SOS. Dakle, temeljem čega ću najlakše prepoznati šta trebam, znači uzrok, prepoznati da ga mogu ja promijeniti, idemo ono što mi je najkritičnije sada, jer ću time riješiti i bolje ću imati na raspolaganju vrijeme, možda će mi se razrješavati nekakva financijska situacija paralelno, dakle uvijek idemo više stvari ako je moguće rješavati sa nekim rješenjem odjednom.
u, dakle, govorim akutnim situacijama, dakle, kritičnim taj čas. Obiteljski raspored, koji je matrica, ja ju barem tako zagovaram, na bazi tjedna, je nešto što kad vam postane rutina, odnosno navika, dakle, govorimo ovdje o sistemskom, onom kada, će biti jedan pregled, tjedni, sedmodnevni pregled, hrpe malih takvih rješenja koja su zapravo dobila svoj kolačić u vremenu, dakle dan i sat, koji će vam točno služiti za to da vam se SOS situacije, dakle žarišta, krize, nekakve pobrkavanje prioriteta, da se tako izrazi, neće dešavati. Da li išto zapisujete? A kamoli na nivou tjedna? To se sad vi trebate zapitati. Lista dječjih kućnih dužnosti je jedan od alata, odnosno načina koja vam može pomoći kad ju naučite ili počnete sastavljati. Ja već trenutno imam jednu gotovu u paketu 2, tako se zove, PDF predložaka koje možete kupiti u Slagalica web shopu. Dakle, moj prijedlog mogućih zaduženja kućanskih za djecu u obitelji, kako bi vama kao roditeljima olakšala uključivanje djece što ranije u organizaciju obiteljskog života, a to zapravo nije ništa drugo nego sudjelovanje u nečemu što se tiče svih članova obitelji, naravno ovisno o dječjoj dobi. Ne? Pa je tu onda tjedni plan jelovnika ili nabavke, koje uvijek ispočetka se ja iznenadim, kako se žene iznenade, da je direktno povezan sa tipičnom obiteljskom problematikom organiziranja vremena. Jer svaka obitelj jede svaki dan, ako ne svi u isto vrijeme, ali ipak svaki dan kod kuće. Dakle, imamo neku kuhinju, imamo neki hladnjak, imamo neke namirnice, imamo neku ostavu. Da, ali imamo i neku trgovinu koja nije kod kuće, imamo nekoga tko to mora dopremiti, imamo nekoga tko mora napisati što treba donijeti, odnosno kupiti. Prema tome, to su sve neke stvari koje ulaze u načine kako se može prevenirati na dugi rok sistemima da se SOS, odnosno žarišne situacije, niti ne dešavaju, a kad se već dogode, na što prvo idemo gledati? Kad govorimo o, i ponovit ću poslije, idem konkretno primjer po primjer, kad govorimo o recimo samo financijskom primjeru, jedna od najvećih zabluda, a najvećih izvora svih financijskih problema koji se gomilaju, pa onda eksplodiraju u vidu ozbiljnih financijskih, dakle egzistencijalnih problema, je zabluda promatranja troškova kao velikih ili malih. Ja vas lijepo molim, večeras, ako išta želim da zapamtite, onda je to ovo SOS pravilo koje sam rekla na početku, dakle, prepoznajte utjecaj vaših trenutnih hrpa i svoje djelovanje na te hrpe, utjecaj na njih i djelujte odmah. I svakako prestanite više ikada gledati na troškove kao na male i velike, nego isključivo kao na potrebne ili na nepotrebne. Jer nekome je trošak od 5 kuna sa njegovih 700-800 kuna mirovine itekako velik, u tom trenutku važan, dapače egzistencijalno važan, ne znam, za 5 kuna kupiti kruh, dok je nekome 5 kuna u nekakvom, ne znam, Pepko dućanu za nekakvu glupost, doslovno nekakvu sitnicu, nepotreban trošak, pa da je, ne znam, samo 5 kuna, jer je to nešto što uopće ne treba. A bilo bi korisno razviti svijest o tome da je tih 5 kuna racionalnije upotrijebiti za nešto drugo ili možda ostaviti, pa u nekom periodu će to biti ne 5, nego skupit će se 10, 15, 20 kuna za nešto realno potrebno. Evo, ovo je samo općenito o metodologiji. Dakle, kao što vidite, nema toga puno i stvari su isprepletene. Tablica kućnog budžeta nije ništa drugo nego opet nekakva kronologija. Znači, mi ne možemo odvojiti organizaciju bilo kakvih žarišnih pitanja i bilo kakvih sistemskih, dakle, dugoročno održivih pitanja vezano za organizaciju bilo kojeg pojedinca ili obitelji bez zapisivanja, planiranja i, dakle, smatrajući da je vrijeme i upravljanje vremenom nešto apstraktno. Dakle, ništa ne stignem, ja sam prezauzeta i guram tako dok ide. Dakle, apsolutno ima rješenja i to vam je sad ono što u teoriji zvuči, vrlo često ste to vjerojatno čuli, svi imaju 24 sata. I oni produktivni i oni neproduktivni. Sad je samo pitanje perspektive,
naše percepcije, naših onih uvjerenja, svijesti s početka priče, idemo mi zbog toga na primjere, konkretnije. Dakle, ako govorimo o stvarima, stvari, dakle odjeća najčešće, sve ono vidljivo po kući, ali odjeća kao jedan od direktno hrpa proizvedenih našim pogrešnim, ajmo reći, ponašanjem, dakle kupovnim potrošačkim navikama, je primjer na kojem možete vidjeti ovako. Ako govorimo o onome prepoznaj na što trebaš djelovati odmah, prepoznaj uzrok. Recimo, od vidljivih stvari u kuhinji na kuhinskim plohama imaš papire, neplaćene račune ili si možda imala prošli tjedan, sad se već neke od tih stvari su se pogubile. Tražiš taj neki konkretni financijski dokument zbog kojeg si recimo zaboravila nazvati osobnog bankara i aktivirati nekakav trajni nalog. To se nije dogodilo i nije otišao onaj neki iznos X planiran u štednju. Nego eto, potrošen je, želiš to korigirati od sljedećeg dana, da se to više prestane dešavati. To je nešto na što možeš djelovati odmah, to je nešto što direktno utječe na ostale sfere tvog života. Možda je to bio novac za štednju, za nekakav izlet, za nekako putovanje ili za nekakvu edukaciju. Prema tome nije svejedno, bez obzira o koliko se kuna radi. Dakle, ne gledamo malo veliko, opet kažem, gledamo potrebno, nepotrebno. Djelujemo odmah. Možda već sa trosjeda nije takvog prioriteta, pa će pričekati za neka sistemska rješenja kroz neki duži vremenski period ili na tjednoj bazi, kroz tjedni raspored koji učite sad sastavljati, pisati itd. Ali recimo cipele ili igračke s prolaza, imate malo dijete po kući koje može pasti, imate stariju osobu u domaćinstvu, u krajnjoj liniji možda vi, nije potrebno to, da to stoji na prolazu. Recimo, možda cipele stoje na prolazu zato što one ljetne još niste sklonili, odnijeli u kutije, tavan, podrum, gdje god. Prema tome, to je nešto čemu možete se posvetiti odmah, treba vam možda sat vremena, ali to je ono što će riješiti stvar odmah. Pod ćete raščistiti, zašto neće netko padati, slobodnije će se dijete po stanu kretati, bit će preglednije itd. Neće možda biti kiše, blata, ono, snijega po ulaznom dijelu hodnika, pa da se netko može i poskliznuti, recimo. Evo. Dakle, ovo su najbanalniji životni primjeri svakodnevni, međutim koji, kad se nagomilaju kroz jedan dan, kroz ukupnu kvadraturu stambenog prostora, doista mogu učiniti život nemogućim i mogu izazvati ozbiljnije probleme. Na sve to skupa u obitelji vežemo i međuljudske odnose, kao i na poslu u radnoj sredini. Dakle, tu dolazi do trzavica, ovaj želi, ovaj ne želi, ovaj bi, ovaj ne bi, ali ja sam, ali on je trebao i tako dalje. A pogotovo ako su djeca u pitanju, tu tek dolazi do izražaja koliko tko sudjeluje, tko nešto nije stavio na svoje mjesto, ima li to nešto uopće svoje mjesto, jeste li ga vi ikad odredili i tako dalje. Ako govorimo sistemski, onda se tu već radi o nečem na duži rok. Šta to znači? To znači da nešto moram zapisati, to znači da nešto moram pretvoriti sa nekim vremenom u svoju naviku, ništa drugo. Navike su vam zapravo najjednostavnije rečeno posljedice dobrih rutina. Međutim, da biste to znali, vraćamo se na ono što sam malo prije rekla, morate znati prepoznati prioritete, odnosno jačinu, važnost onih utjecaja. Što to znači? To znači da možda peglanje neopeglanog veša sa trosjeda nije taj čas prioritet za odmah, ne djeluje negativno na vašu, na ostatak vaše priče taj čas, raščišćavanje ormara možda također. Dakle, riješili smo onu priču financija, riješili smo papire, dokumente, pronašli smo to, sve divno i krasno. Međutim, ovo ostaje za nekad kasnije, muči vas, ne mora biti za mjesec, dva, tri, bit će sutra, sljedeći tjedan, za dva tjedna, ali to će ući zapisano u vaš rokovnik, kalendar, aplikaciju koju koristite, nebitno. S vremenom vi stičete korisnu naviku, ako se radi o djeci, o kućanskim dužnostima, ako se radi o nekakvim rutinama koji se tiču obiteljske organizacije, automatski time rješavate i dodatna žarišta, dakle, djeca počinju sudjelovati u nekim stvarima, vi se učite ili još češće i lakše delegirate, sudjeluje u tome suprug, možda neki drugi ukućani, roditelji, tete, bake tko živi s vama
nebitno u ovom času. I djeca vole rutine, to je odličan komentar. Hvala Anita, htjela sam reći baš djeca podsvjesno traže strukturu. To roditelji možda manje djece najbolje primjećuju, ako recimo vidite kako stvari funkcioniraju u vrtiću. Pa nije ni vrtić i vrtićka soba slučajno podijeljena na zone. Nisu djeca slučajno, ono kad ih vidite ko mali vojnici nose šlapice u ormarić, i ni slučajno da ostavi negdje drugdje nego u ormariću. Tu ima i usporedbe s drugom djecom, ali uglavnom se radi o rutiniranju, ništa drugo. Evo. Dakle, na primjeru stvari, jako dobro se vidi kako možete vježbati, jer imate taj vizualni, dakle mozak i dalje, koliko god mi napredujemo u digitalnom dobu, i dalje mozak funkcionira na način da smo prijemničljivi za sliku. Dakle, reagirat ćemo možda i lakše u stres, pasti i u nekakvu paniku nad nečim što vidimo, nego nad nečim što ne vidimo, jer znate, ono, daleko od očiju, daleko od srca, pa ćemo se manje brinuti, a stvar će možda tek kasnije eskalirati. Kad ovo vidimo, iskoristimo to što vidimo, da reagiramo na ono što trebamo odmah, onda i zaista u što kraćem roku. Idemo na drugi primjer, odnosno kategoriju primjera koje se tiču vremena. Primjer vremena, zapravo govorimo o obavezama, jel tako? Pa kad se pitate koje vrste obaveza u ovom slučaju, a ne stvari, su nam okidači, što bi bilo kritično za rješavati odmah, vrlo lako ćete, ako već, odnosno ne lako, nego lakše, ako već imate nekakve svoje dnevne liste, rasporede, pa vam ne ide, pa ste i dalje ono, prezaposleni, a ne produktivni, tu vam je stvar lakša utoliko što već imate neki zapis pred sobom i možete korigirati nelogičnosti koje onda, da tako kažem, samo trebamo naučiti uočiti. Međutim, ako nemate niti naviku zapisivanja, onda ste u dvostrukom problemu. Što radimo u tom trenutku? Prvo razmišljajte na šta najviše gubite vremena. U svakodnevnom životu, koje su radnje koje ponavljate, koji su zadaci, aktivnosti koji su repetitivni, najčešće su to najbanalniji zadaci. Zašto? Zato što mislimo da nam uzimaju najmanje vremena, pa dobro, to se mora svaki dan. Od odlaska u dućan po 3 stvari svaki dan, umjesto na tjednoj bazi po njih 10-20, ili možda čak jednom u 2 tjedna samo, ako je to nekakva veća nabavka, ne? Preko kontinuirano zaboravljenih telefonskih poziva ili mailova na neku temu nekim osobama, možda se tiče neke konkretne situacije koja vam možda baš i malo nije ono nešto, pa je tu podsvijest već nastupila i onda to izbjegava. Kad to krene se zapisivati, kad se to krene strukturirati, to više ne može se tako lako odmahnuti, ali ni ne gubim vrijeme tražeći, jer imam tu, taj zadatak dobiva svoje konkretno mjesto. Dakle, kao što stvar dobiva svoje mjesto u prostoru, u ormaru, u ladici, tako svoj neki zadatak ili obaveza dobiva svoje mjesto na dnevnoj listi. Međutim, kako je uvijek lakše riješiti se viška nego među prioritetima otkriti što mi treba, to vam je ono raščišćavanje odjeće, recimo, jako je veliki problem ustanoviti od milion stvari šta mi treba, jer žena misli da joj sve treba, onda krenemo od onoga što nam ne treba. Tako i ovdje. Najjednostavnije ili najmanje muke, ako ste u totalnom SOS stanju po pitanju vlastitog vremena, je micati sa liste taj dan, sa obaveza taj dan, poziva na kavu, ne znam, nekakvih nametnutih prioriteta, šta vas je neko zamolio, dakle, delegirao vam netko drugi vama, sve što nije vama za golu, ono, spašavanje života taj dan. I iznenadit ćete se koliko malo toga će ostati taj dan da mora biti napravljeno prije, recimo, nego što odete na večer spavati. Jer liste koje si sami radimo su nebulozne, ja to vidim u praksi. Dakle, ono, kad nekom kažem da je do 10 stvari u danu važnih stvari, ohoho, realno 5, dakle, ono, zaista da ne bi trebalo ići u sutra da se ovo danas ne riješi, da su mogući problemi, to zvuči onako, to ne može biti jer mi danas živimo drukčije, živi se brže. Ne, bitno i nebitno će biti isto. Dakle, ona priča o prioritetima i o vašoj, što je za vas bitno tu, će biti ista i sutra i preksutra. Znači, šta vi želite sami sa sobom, koliko se vi nečemu i nekomu i u krajnjoj liniji sebi želite posvetiti. Možda više nego išta od organiziranja, od kategorija, dakle, prostor i stvari, vrijeme i novac, je upravo ova kategorija organizacije vremena
nešto što se tiče tog mentalnog. Dakle, da, stresiraju me pretrpani ormari, da, imam problema sa financijama, minusi i ne znam šta, ali sve to nekako vrti, pa krpam, pa ne znam šta, ali kad sam stalno u žurbi, kad stalno jurim, kad fizički nemam vremena sjesti, promisliti, kad četvrti put čitam knjigu iz početka, kad odbijam telefonske pozive i druženja s dragim ljudima jer moram pet drugih stvari, pa tih pet je drugi dan 10, pa križam, ako i počnem pisati listu, križam samo na večer neriješeno i prebacujem na drugi dan. Zapravo ne smijem prekrižiti, nisam riješila. To je toliki mentalni teret da se ne može usporediti sa nikakvim pretrpanim ormarom, niti van sezonskom robom, niti raščišćavanjem, niti tablicom budžeta. Dakle, to moja praksa pokazuje, a vjerujem da se i možete poistovjetiti. Ono što je crveno, kao što je bilo i na prvom primjeru, dakle, šta želim naglasiti, u slučaju kategorije vremena je apsolutno, dakle, rješavaj se svega što nije bitno na neke od mogućih načina. Nešto ćete moći delegirati nekome u blizini, taj dan, sutra, općenito, znači prestati to raditi, prestati u nečemu sudjelovati, riješiti same sa sobom da ne moramo sve i da neće biti, ne znam, smak svijeta ako mi to ne napravimo i da nije baš sve najbolje samo kad mama napravi. To su vam te neke predrasude. Apsolutno opet tjedni plan, raspored, jel tako? Međutim, ono što možda mnogi od nas, vas, ne vidite, da ima itekako veze i sa poslovnim životom, i sa društvenim životom, i sa mogućnošću i voljom odvajanja kvalitetnog vremena za sebe i svog partnera, a to su ove banalne stvari koje se tiču kućanskih poslova. Dakle, kuhanje, rublje, u čemu djeca mogu sudjelovati, pa onda dječje rutine baš koje se tiču direktno djece, zadaće, sad o online školi da uopće ne pričamo, higijena, pripremanje stvari za školu, odjeće za drugi dan, kako svoje, tako i dječje, i naravno stavljanje nekih rubrika vremena za sebe u raspored, odnosno u tjedni plan, odnosno raspored. Evo. Dakle, to su stvari koje bih voljela naglasiti da vam je stvarno ono nekakav doslovno kompas koji vas vodi i pomaže vam da sve ono što sa strane stiže, a stizat će bez obzira koliko se vi odlučite posvetiti organizaciji, da vas jednostavno spašava od toga da se ne pogubite i da onda stvari ne izmaknu kontroli baš ono ozbiljno. Jer znamo da onda se to ne tiče najčešće samo nas, nego i ljudi oko nas. I treći primjer, novac, s kojim možda se možete isto tako na neki način poistovjetiti. Kad govorimo o okidačima, o izvoru stresa, problema, zapravo govorimo o troškovima. Možemo govoriti o prihodu kao nečemu što je nedostatno i nečemu što se može možda povećati, možda ne postojeći prihod, ali se može doći do izvora dodatnih prihoda. Međutim, to je puno, naravno znamo u praksi, pogotovo zadnjih godina, lakše reći nego napraviti. Manje je teško sniziti troškove i uvesti im barem malo samodiscipline da se te stavke smanje dok ne pronađemo načina da u tom nekakvom među, ajmo reći, polustabiliziranom budžetu pokušamo i uspijemo povećati stavku prihoda. Dakle, koji su nam okidači, koji su nam najveći troškovi, ne mali, nego koji su nam nepotrebni troškovi, koliko ih ima u nekakvom baznom periodu koji uzimamo kao raster, to nek bude dakle jedan mjesec, možete i ono 4 puta po tjedan pa si to zapisati, analizirati, ako recimo imate kreditne kartice ili ove online servise, razno razne digitalno bankarstvo, imate sad i razne analitike u tim aplikacijama, možete si pogledati unatrag šta ste radili, kakve gluposti i sve skupa, na šta ste trošili. Međutim, jako puno toga ide ispod radara. Recimo, dizanje gotovine sa bankomata, ako nemate pod kontrolom, zna se da su to gotovina na tržnicama, gdje ni nećete dobiti račun, pa ni neće ući u nekakvu analizu troška, na kraju mjeseca razbijam glavu, gdje mi je još onih nekakvih 300-400 kuna što mi fali, ispadne da je to bilo nekakva tržnica, ili na kiosku, da li se čuvate račun ako recimo plaćate u gotovini, pekarnice, novine, cigarete, kafići i tako dalje. Dakle,
to su svi ti nekakvi troškovi skriveni koji uopće nisu prvo mali, ali usudit ću se reći kod jako velikog broja ljudi koji uopće ne moraju imati za klijente, vidim to svaki dan na cesti, zaista su u najmanju ruku upitni da li su potrebni. Pritom ne govorim o cigaretama kao nepušač, pa sad mislim da nekom nisu potrebne cigarete. Ako je netko pušač i može to isfinancirati, u redu. Ali ako to ide na uštrb nečega, ili živiš u minusu, ili ne znam, znate ono, ne znam, auto od 1 milijun kuna na leasing, a nemam riješeno stambeno pitanje. Ili, dakle, opet stvar prioriteta, drugim riječima. Samo ovdje gledamo kroz prizmu troška. Ono što radimo odmah, kao što sam rekla, je ono što je lakše i što mi kao oni koji djeluju možemo postići da postiže u kratkom roku veći utjecaj da preokrenem situaciju. Šta to znači? Smanjujem trošak ili ga eliminiram u potpunosti ako mogu. Knjigovodstvo se to često, odnosno u financijama, zove varijabilni trošak, ali on je varijabilan više po pitanju toga što je promjenjiv. Međutim, ovdje kad kažem varijabilan, mislim u smislu da ga mi varira o našim odlukama i našim izborima, kao što su, dakle, kafići ili bilo kakva stvar koja nije, dakle, režije i prehrana i, recimo, lijekovi. Sve ostalo je ono na što možete utjecati, a, na primjer, isto tako, moratorito, dakle, prestanak upotrebe kreditnih kartica svih ili samo nekih na neko vrijeme, koliko dugo i tako dalje, ne bi li se smanjili mjesečni troškovi. Ono što nije možda odmah, ali je svakako dobra navika, odnosno uvod u nekakve opet korisne rutine, što sistemski vas vadi iz one svakodnevne financijske rizične nekakve skupine, je da više takvih situacija uopće ne bude, da mijenjate svoje kupovne navike jer vas one direktno, dakle, bacaju u trošak, da vodite redovito svoje kućne, osobne, dakle, obiteljske budžete, to znači da planirate koliko. Budžetiranje se radi unaprijed. Znači, analizirala sam prethodno ponašanje i trošak, ali budžetiranje je unaprijed. Prazna tablica, sjela je plaća i šta sad? Znam koliko će biti režije, znam otprilike račun, sad mi stižu kojeg u mjesecu na šta, ali koliko smijem potrošiti do kraja mjeseca na odjeću, koliko na restorane, koliko na kiosku, koliko na cigarete, koliko na internet, mobitel i tako dalje. Dakle, to je već vještina. Ne? Zaključci i izbori donešeni temeljem onoga što smo zaključili iz svog dosadašnjeg ponašanja. Ne? Velik je to problem, duboka je tema i ne idemo sad u širinu, za to kažem, postoji posebna edukacija. Ja sam pri samom kraju službenog dijela. Ono što bi vam još htjela reći je zapravo kako da si to probate ponoviti u glavi u smislu onog osnovnog principa, da kad sad završi webinar, kad se okrenete oko sebe ili od sutra ujutro ili od, ne znam, idućeg tjedna, ako ćete ovaj vikend imati volja, iskreno se nadam da hoćete sastaviti svoj prvi lijepi pravi tjedni raspored ili tablicu od idućeg mjeseca kućnog budžeta, da znate ono šta će vas voditi dok ne izađe snimka pa da ju pogledate. Akutno služi, detektirala sam problem koji mi trenutno stvara rizik da šteta bude iz minute u minutu sve veća, rješavam to tako da odmah tu štetu zaustavljam. Zaustavljam pogoršavanje situacije. Nisam još uvijek izašla iz kritičnog, ali sam zaustavila dodatno pogoršavanje. Metodama, alatima, načinima koje sam spomenula. Dugoročno ne želim da mi se to dogodi opet sutra, preksto, pa ću to opet raditi za tjedan dana ili za mjesec dana. Paralelno učim, biram šta mogu svaki dan pomalo, evo, uz edukacije, uz nekako praćenje adekvatnih profila na internetu, uz savjete prijatelja kojima to ide, koji su u tome bolji itd. Uvodim sisteme i rutine koji su meni u mojoj osobnoj, znači ono custom made situaciji, optimalni da postavim stvari na noge, da budu održive na duži rok. Uvijek pritom gledajući svoju širu sliku, dakle, kako se to reflektira na moj društveni život, šta želim postići, da li sad moram u idućem periodu više staviti težište na svoje zdravlje, evo, kao što sam ja sad morala neke stvari imati na čekanju zbog onog brutalnog rasporeda fizioterapije. Dakle, nema tu, život vas prisili ako se ne prisilite sami, ne? Ali ovo zadnje što nikako ne bih htjela da smetnete s uma
da sve to skupa je jedan živi organizam, da se tako izrazi. To znači, ono što mi organizatori kažemo, organiziranje je način života i kad vam postane dovoljno jednostavno i neodbojno, jer vam neko nije to zakomplicirao teoretski previše, da vam to bude ono, da vam uđe pod kožu, a to znači da su vam postale rutine navikama, raščišćavat ćete stvari, rješavat ćete i reorganizirati svoj prostor, stvari, vrijeme, financije po potrebi svako toliko, jer će vam se životne okolnosti mijenjati. Neće vam biti isti mjesečni budžet ako dignete nekakav stambeni kredit, kao kad ga nemate. Neće vam biti isti mjesečni budžet ako dobite povišicu ili ako ne dobite plaću mjesec, dva, pa onda imate ozbiljnih problema. Ne? Dakle, to je, reorganizacija je neminovna. To nije neka destinacija do koje sam došla, sad sam se organizirala i sad sam ja super i sve štima. Ne. A mi koji još i radimo od doma, to najbolje znamo šta nam se zbiva sa organizacijom vremena zadnje, evo, skoro 2 godine. Tako da, lijepo vas molim, kad ovo sve pogasimo, uzmite si prvo jaču barem čašu nečega, završite večer što je mirnije moguće, promislite o svemu što ste čule, međutim, nakon toga ide ono djelovanje. Ne? I ono najljepše što vam sad želim od svega reći je da sad sve ovo što ste do sad čuli, dakle, hrpa mogućih kombinacija u svakodnevnom životu, 105 mogućih situacija koje izazivaju ozbiljne probleme, a između ostalog onda stres, mentalni nemir, lošu komunikaciju i loše međuljudske odnose, probleme na poslu, nebrigu o sebi koja onda iz toga proizlazi, dakle ono nekakva apatija i još gore. Od toga zamislite da možete te sve situacije rješavati u trenucima kad vam je to najteže uz potporu grupe, uz potporu žene koje imaju iste priče ili vrlo slične, dakle manje više istu svakodnevicu kao i vi, uz druge mame, uz fotografije, poruke, naravno mene kao administratora, kao voditelja, kao onoga koji gurka, koji to sistemski radi i zna kad treba uletiti i kad treba kome pomoći na koji način. Zašto to govorim? Hvala vam puno. Zašto to govorim? Zato što od 1. veljače uvodim u slagalici upravo to. Jako dugo mi je trebalo da osmislim što sve želim na takvom mjestu, vezano za ono jednostavnost o kojoj sam vam govorila. A to je da vas ne zatrpam, pa da onda, ne znam, imamo sve što je već viđeno, samo u nekakvom još nepreglednijem mediju. Nego apsolutno želim da imamo jednu zajednicu u kojoj ćemo se ne samo podržavati što se tiče organizacijskih pitanja, nego pretvoriti organizaciju u alat koja će nam sve ono drugo što si želimo u životu, a što sad ne stižete, moći posvetiti tome više, prvenstveno žene sebi, otkriti neke hobije zapostavljene, prijatelje, odbijane telefonski predugo, baviti se nekim dragim aktivnostima, I jednostavno one sfere iz one slagalice širiti koje do sada nisu za to imale nikakve šanse jer smo jurili za onime što se zove odrađivanje života, dakle ono, onih obaveza koje su dosadne. To se u ovakvom klubu koji sam zamislila, dakle slagalica premium klub, ništa drugo nego klub grupa žena, dešava od 1. veljače, službeno krećemo. Međutim, osim grupe u kojoj želim vidjeti zaista ono sve na jednom mjestu, da tako kažem, želim vidjeti želju za učenjem, želju za napredovanjem i želju za pomaganjem drugima. Dakle, podijeli ono što si probala, nije prošlo. Ok, imaš u 11 sati na večer u nedjelju pitanje, Isuse, utorak, iskrsnulo mi je nešto, sad mi se cijeli tjedni raspored poremetio, ok, uđeš u grupu, tamo postoji rubrika organizacija vremena, tamo raspravljamo između ostalog i o tjednim rasporedima, u rubrici kuhinja raspravljamo o posuđu, imat ćemo posebnu rubriku razmjene, na tome sam posebno inzistirala, gdje ćemo moći razmjenjivati višak stvari, imaš 3 blendera, zašto bi ih ne želiš prodavati, ne znaš, nisi siguran, nekome možda baš treba, imat ćemo i toga, od odjeće do ne znam čega. Dakle, ne želim vas bombardirati podacima pa ćete sad ići sutra na njuškalo, pa ćete ići u Facebook grupu jednu, Facebook grupu drugu, pa traži recepte za plan kuhanja za sljedeći tjedan, pa natrag čitaj blog pa se pogubi. Sve na jednom mjestu.
To je osnovni cilj i ono što možda izdvaja, a to vjerojatno vidite i po meni, slagalicu od nekih drugih portala, blogova i svega ostalog, to je ta nekakva opuštenost, to je ta nekakva direktnost, ja se nadam da je pozitivna, da je dobra. Dakle, nijedno pitanje nije glupo, nijedan problem nije banalan, a ono što sam ovdje popisala su zapravo ovi tehnički, da tako kažem, benefiti grupe, dakle koje dobivate učlanjenjem. Šta to znači? To znači sve što je u obliku video edukacija trenutno na raspolaganju, a to znači u web shopu 9 online edukacija. Mislim da je ukupno preko 11 ili 12 sati video materijala, uz to idu onda i radni materijali, 2 PDF paketa raznih tablica predložaka, spominjala sam ih, 2 PDF vodiča, dakle vodič kompletan za planiranje godine, vodič kompletan za planiranje financija, moja knjiga, 5 sati individualnog savjetovanja, to znači doslovno rada sa mnom jedan na jedan, kroz naravno nekakav period koji vama odgovara, odnosno članicama, 12 mojih javljanja, to će ići jednom mjesečno, ću se dakle uključiti u živo u grupu. Ono što hoću da znate, vi koji niste aktivni na društvenim mrežama i koji nemate Facebook, dakle, neće se niti raditi o Facebook grupi, jer mi je besmisleno da netko tko se u tome ne snalazi mora otvarati Facebook profil, neki to niti ne žele. Dakle, imat ćemo posebnu platformu, besplatnu, koja će biti u obliku mobilne aplikacije, da se uključite u tramvaju, nešto vam padne na pamet, nešto želite pitati, nešto ste isprobale, bile ste u Kauflandu, vidjeli ste neki organizator na sniženju, stavljate u grupu pod tu rubriku, činite uslugu drugima. Dakle, imamo jednu aktivnost koja je zapravo višestruko korisna i jednu dobru zajednicu. Grupa će uključivati i program vjernosti, odnosno referral, dakle program, to bi se prevelo zapravo preporuke. Dovedete prijateljicu, kolegicu, preporučite grupu i dakle ona se učlani, vi dobivate još dodatnih 3 sata individualnog savjetovanja za nagradu, a ovo projekt ili iznenađenja, to ćemo staviti neka stvarno bude iznenađenje za kroz godinu, jer je to nešto što bih htjela da se dešava stvarno uživo. Imam raznih planova, međutim, evo, ne možemo se jednostavno ništa obavezati u ovoj epidemiološkoj nepredvidivoj situaciji, pa će to ostati kao jedan bonus za članice od 1. veljače pa onda kroz godinu, odnosno u trenutku učlanjenja se broji naravno 365 dana članstva, jer je grupa koncipirana po principu godišnjeg članstva. I na samom kraju reći ću vam zašto vam to sve skupa govorim, zato što bi mi bilo jako drago da iskoristite tu nevjerojatnu pogodnost, a to znači da sad budem sasvim jasna jer će možda malo nevjerojatno nekima zvučati. Ukoliko ste u proteklih koliko godina postoji web shop, koliko godina postoji individualno savjetovanje, knjiga i sve ostalo što Slagalica nudi, bili kupac ili klijent bilo čega od navedenog, dakle možda ste samo kupili knjigu, možda smo surađivali, možda ste knjigu kupili u knjižari, sasvim je nebitno, ukoliko ste korisnik, kupac Slagalice u bilo kojem iznosu u proteklih nebitno koliko, ulazite u kategoriju korisnika koji imaju pravo na 50% popust. Međutim, on vrijedi samo ova dva dana, dakle 30. i 31. vi možete ući u klub Slagalica Premium za dakle 2450 kuna. To je nekakva, kako se to kaže, early bird ili first minute ponuda. Nakon toga ide puna cijena. Puna cijena ide dakle od 1. veljače i u trenutku kad ste učlanjeni, otključavaju vam se sve edukacije, svi proizvodi, imate pristup apsolutno svemu što je na portalu na raspolaganju i ulazite u grupu u kojoj počinje ono žustri život, pravi život onoga što je zapravo Slagalica Premium zamislila i kako je taj klub zamišljen da vam pomogne. Međutim, ni to nije sve, a ne radi se o setu noževa, ne bojte se. Da vidimo, nismo sliku izgubili. Još da vam pokažem ovo za sami kraj. Ako nekome to možda nije opcija ili si želite još razmisliti o učlanjenju u klub, nema uopće problema. Ja želim posebno nagraditi sve one koji su večeras ovdje prisutni i misle ili bi htjeli pročitati moju knjigu. Dakle, to ne mora biti nužno danas, bit će vezano za mail s kojim ste se prijavili na ovaj, čisto radi kontrole.
tko mi je večeras bio prisutan. Lijepo vas molim, javite mi se ukoliko ste zainteresirani za ponudu za kupnju knjige. Cijena knjige je 35% snižena i ona uključuje poštarinu. Nije baš preračunato identično u euro iz žalosnog razloga da je nešto veća poštarina slanje u inozemstvo, dakle van Hrvatske. Međutim, evo, ovo je što se tiče ponude za sve vas koji ste mi večeras ovdje. Možda želite knjigu nekome pokloniti ili ste ju samo iz knjižnice imali priliku vidjeti. I to je sve što ću vam ja reći za večeras što se tiče mojih ponuda. Evo, moja leđa su izdržala. A sada, s obzirom da smo na nekakvih sati, 10, sati, 15, mi još imamo nešto malo vremena. Hvala, Anita. Kad smo kod Anite, sa velikim veseljem ću vam reći, prvo ponavljam tko nije čuo, Anita je zaslužna za to što ja sjedim, velikim dijelom za to što ja sjedim večeras ovdje, međutim ne samo za to, Anita je moja dugogodišnja marketing mentorica i lijepo vas molim, sve koje ovdje imate bilo kakve veze sa poduzetništvom, malim poduzetništvom ili obrtništvom, ili kreirate vlastiti sadržaj online i trebate nekoga od povjerenja, ako ima ideje i znanje, isto vam ovako vibrira kao ja, vidjet ćete. Svakako se nemojte libiti kontaktirati moju dragu Anitu, koja naravno da jedva čeka grupu. Već vidim ko će mi biti aktivan od prvog dana. Svima drugima, ja ne vidim sad ovdje sva pitanja, ako ih bude, ja ću ih evo, korisne informacije svima. Mariza kaže da za praćenje prihoda i troškova koristi aplikaciju Brzi budžet. Mogu se dodati kategorije i podkategorije. Dakle, svi već nešto imate ili znate. Pitanje je koliko ste, nažalost u financijama je tu uvijek pitanje prvenstveno samo discipline, a onda svega drugoga. I evo još jedna informacija, Listonik mi je super aplikacija za popis za kupovinu. Može se podijeliti, tako je. Sinhronizacija digitalnih alata je važan dio organizacije u digitalnom svijetu, digitalnoj sferi. Međutim, to moramo znati i moramo, a prije toga ide i komunikacija sa onime s kime želite takve stvari dijeliti. Tko je, recimo, tko ide u kupovinu osim vas, pa da dijelite popise, evo recimo. Bravo, evo, zaboravila sam napomenuti, Anita vam je na mailu info@anitakandera.com. Anita, lijepo da si to napisala, jer ja bi naravno ovoga zaboravila. Vama ću za sam kraj reći, ima li tko kakvih pitanja na koja mogu odgovoriti u idućih 10 minuta, glas me napušta koliko čujem, a za snimku ću vas lijepo moliti strpljenje od nekoliko dana da ju još jedan put cijelu pregledam, preslušam i da ju editiram, da izađe van u obliku u kojem želim. Plaćanje, što se tiče ponude za promotivne, dakle 30. i 31.1. i plaćanje odjednom, dakle 2450 kuna ide odjednom, kasnije uplate, a to znači puna cijena od 4900 ide u dvije rate. Dakle, to je model. Hvala Andreja puno. Knjižica je koncipirana kao priručnik, da, upravo tako, jer meni je tu bilo isto tako jednostavnost broj 1. Ne mogu vam reći koliko je ta jednostavnost. Znate ono kad vam je nešto pred nosom pa ne vidite, tako vam je isto i sa tim silnim alatima i savjetima oko organiziranja. Znači, čini vam se da je što je nečega više, da ćete vi biti u tome bolji. Ja kad bih vam rekla da sve skupa od nekakvih metoda i alata koristim možda 3-5 stvari, od toga evo popis za kupovinu doslovno u papirnatom obliku, ono škrabam kemijskom u toku dana, pa prepišem u čisto uoči odlaska, do, ne znam, rutina koje sam usvojila i kojih se držim već godinama, koje nisu nekakva nuklearna fizika, i kad si tako nađete jedan svoj balon, jedan svoj paket u kojem vam dobro ide, i to nek traje godinu, 2, 3, 5, pa ćete se reorganizirati, nije bitno, ali vi imate svoj custom made sistem. To je poanta cijele priče. Ne? Napravili ste zapravo organizaciju. Sve ostalo su vam ili dizajn interijera, ili praćenje trendova,
ili serija na Netflixu, je li tako, koja još nijedna nije pokazala obitelj 6 mjeseci nakon, barem ja nisam vidjela da se na Netflixu Marie Kondo vratila u neku obitelj koju je riješila, da vidimo šta se dogodilo sa njihovim, ne prostorom, nego šta se dogodilo sa kupovnim navikama. Dakle, recimo tamo govorimo o Amerikancima, najdublje sumnjam da su se promijenile. Šta se dogodilo sa činjenicom da imaju 3 auta, da u garaži ne drže auto, nego stvari jer ih imaju toliko i tako dalje i tako dalje. To su samo neki primjeri i kao što vidite ja imam još puno toga i mogla bi ovako do jutra. Mogu vam samo još jednom zahvaliti. Evo ovdje je još jedno ime. Ana iz Podsuseda kod koje sam bila prije 2-3 godine. Ana, veliki pozdrav, znači. Ima tu jako puno Ana. Da vidimo netko tipka. Ako je, da, što se tiče kluba i ove promotivne ponude dvodnevne, s obzirom da još imamo neko vrijeme do tog 30. ja ću biti slobodna svima koji ste mi u tablici mailova, dakle koji ste mi se ovdje prijavili, poslati podsjetnik, s obzirom da je to uoči, to će biti vikend, jel tako, 30. je nedjelja, negdje u subotu očekujte čisto ono mail sa podsjetnikom, krenula je u nedjelju, ujutro kreće akcija, traje 2 dana i da ste mi u toku, tako da se ne morate sada brinuti. Ako tko od vas ima bilo kakvo dodatno pitanje za bilo što, sve je već od, dakle, popisa grupa, znate ono, dodala sam ja i u opis kome grupa donosi najviše benefita, za koga grupa zapravo nikako nije, jer ima i takvih žena koje neće u tome naći svoj benefit, slobodno otiđite na slagalicaorganiziranje.hr, tamo ćete pronaći istu ovakvu sliku, kliknut ćete na nju, dakle crna je, upečatljiva je i vidjet ćete sve što trebate znati, tako da imate dovoljno elemenata i informacija da si razmislite o tome. Do tada mogu vas samo još jednom pozvati da mi se pridružite na društvenim mrežama, tko je ovdje prvi puta ili možda smo se samo vidjeli na nekim kavama pa nemate ni vremena, dajte se priključite na Instagram, na Facebook, ako ništa drugo pretplatite se, ne ako ništa drugo, nego da pače pretplatite se ako još niste na newsletter. Također preko moje web stranice imate tamo link na dnu svake stranice, lijepo se možete pretplatiti ili mi se jednostavno sad javite večeras, sutra, zna biti par dana nakon seminara da malo vam sjednu neke informacije, pa onda dođu neka pitanja. Svaka 2 tjedna, petkom ujutro ide newsletter sa isto tako korisnim savjetima, od ove godine mijenjam koncept pa će biti malo više primjera iz prakse. Priče iz ono, života klijenata, naravno sve anonimno. I da ne bi bilo zabune vezano za slagalica premium grupu što se tiče naknadnih učlanjenja. Dakle, ova 2 dana tiču se posebne promotivne ponude 50%. Nagrađujem one koji su bilo što kupili, dakle podržali mene, doslovno. Podržavam vas sa ovim popustom jer ste vi mene podržali na bilo koji način. 50 kuna, 100 kuna, 500 kuna. Naknadno kroz godinu po punoj cijeni u članice možete doslovno u 3. mjesecu, 1.7., 1.8., nije bitno. Vaše članstvo teče i vrijedi 365 dana. Tako da ne bi bilo zabune da je ovo nešto vezano za od veljače do veljače. To je sad ongoing stvar. I nadam se da ćemo se početi širiti i da će nas biti sve više. Hvala Andreja. Andreja je moj vjerni ambasador. Još jedan. Ima vas stvarno, zahvalna sam vam do neba. I posebno mi je drago što ima ovdje među vama sve više vas koji mi šaljete redovito potvrde, dakle fotografije onoga što primjenjujete, a to je meni posebno važno. Dakle, da ono što sam rekla funkcionira vama, da smo prepoznali tu jednostavnost u svakodnevnom životu, da vam je lakše stanovati, da vam je lakše raditi, da vam je lakše planirati i onda da i na kraju tjedna ulovite još malo ekstra vremena kojeg nije bilo prije toga. Tako da, super, super. Evo, ja bih time zaključila
večerašnje izlaganje. Nadam se da sam vam stvari možda malo preokrenula, ali u pozitivnom smislu, da ste dobili neke nove spoznaje. Ako ima još bilo kakvih pitanja, molim vas, evo, u roku minute do dvije, jer ja sad već mislim da ću morati ipak ustati. I stvarno hvala od srca što ste se odazvale, hvala što ste odvojile, evo, i više od predviđenih sat vremena. Hvala Anita puno, hvala svima iz inozemstva, hvala svima uopće van Zagreba, dakle, oni s kojima se nisam, hvala vam lijepa, hvala, s kojima se nisam uspjela, niti bilo prilike još da se vidimo. S nekima smo bili online na organiziranju, da. Evo, do nekog drugog druženja, do neke druge teme, do nekog sljedećeg webinara, iskreno se nadam do druženja u Slagalica Premium zatvorenom klubu za žene koje žele znati više. Ja vas lijepo pozdravljam i lijepi pozdrav iz Slagalice svima.